MOST se protivi vladinom prijedlogu da liječnici postanu policajci. Dakle, ovaj zakon koji oni pokušavaju progurati, koji je u saborskoj proceduri zakon o sigurnosti prometa na cestama, doslovno pravi liječnike, pretvara liječnike u policajce. I taj prijedlog zakona koji su oni poslali je u direktnoj koliziji sa zakonom o zaštiti prava pacijenata, sa zakonom o zdravstvenoj zaštiti. Dakle, liječnička tajna koja nije proizvoljna, ona je definirana u zakonu. To je privilegirani odnos liječnika i pacijenta. On je definiran zakonom. Ovim zakonom o sigurnosti prometa na cestama koji oni pretvaraju liječnike doslovno u policajce, taj će se odnos narušiti. To nije nimalo dobro. Zašto? Oni s jedne strane najavljuju preventivne preglede pacijenata, ovakav način pretvarajući liječnike u policajce doslovno tjeraju pacijente koje je strah uopće otići zbog toga na preventivne preglede da ne bi izgubili vozačku dozvolu. Doslovno ih onda vlada i Ministarstvo zdravstva šalju nadriliječnicima. Jer po ovom zakonu, ako on prođe, liječnici su dužni u dva klika miša oduzeti vozačku dozvolu pacijentu. Mi bismo stvarno htjeli podsjetiti javnost na dobre prakse diljem Europske unije, gdje liječnici obiteljske medicine zabilježe u karton da su savjetovali pacijentu, ako slučajno njegovo zdravstveno stanje nije najbolje, ako uzima lijekove, da mu nije dobro voziti. To se stavi kao zabilježba u karton. Apsolutno nitko nema pravo vidjeti niti jedan podatak nekog pacijenta iz tog kartona. To se zove liječnička tajna, uređeno zakon. Dobar dan. U svojstvu voditelja Savjeta za zdravstvo MOST-a, evo, želim podsjetiti javnost kako suvremene europske prakse nadzora zdravstvenog stanja vozača uopće ne poznaju institut odavanja podataka o zdravstvenom stanju pacijenta. Dakle, liječnici nigdje ne šalju podatke o zdravstvenom stanju pacijenta nikome izvan osobnog zdravstvenog kartona. Međutim, u Hrvatskoj već danas, već duže vrijeme, u sklopu aktualnog zakona o sigurnosti prometa na cestama, liječnici su već danas dužni postupati suprotno europskoj praksi i slati te zdravstvene podatke Ministarstvu unutarnjih poslova. Zbog toga je donesen i pravilnik o stanjima koja zahtijevaju takvo postupanje. Taj pravilnik je zastario, on je neprecizan, on je loš. I upravo zbog toga liječnici već danas, nažalost, postupaju protivno europskoj praksi. Ministarstvo unutarnjih poslova, svjesno velikog financijskog opterećenja koje je već godinama na Ministarstvu unutarnjih poslova. Zašto? Zbog toga što svaki građanin vozač koji biva prepoznat kao potencijalni problem i opasnost u prometu zbog toga što je jučer ozlijedio prst ili je imao nešto viši tlak prekjučer, pa ga je netko zbog toga prijavio MUP-u. Svaki taj građanin poslan je liječniku specijalistu medicine rada na poseban specijalistički pregled odlukom MUP-a. Ukoliko specijalist medicine rada, a najčešće specijalisti medicine rada, takva stanja ne ocjenjuju opasnošću u prometu, MUP je dužan vratiti određeni iznos novaca građaninu koji je on prethodno uplatio za taj specijalistički pregled. To se događa godinama i zbog toga Ministarstvo unutarnjih poslova kontinuirano bilježi manjak i gubitak financijskih sredstava zbog aktualnog postupanja. I sad su prepoznali mogućnost da riješe taj manjak u kasi time što će prestati vraćati građanima, pacijentima taj iznos novaca ukoliko specijalist medicine rada utvrdi da tu nema rizika u prometu. E vidite, to je ključni problem ovog prijedloga zakona o sigurnosti prometa na cestama zbog kojega je MUP zapravo išao u izmjene i dopune ovog dijela koji se tiče liječnika. Dakle, treba prije svega ukinuti ovakvu štetnu praksu koja je danas aktualna i koju MUP želi nastaviti. Treba je dokinuti jer suvremena europska praksa ne poznaje takvoga modela. Dakle, vozači su odgovorni za svoje postupanje kao što su i nevozači u životu odgovorni za svoje postupanje. I takva je europska praksa, takva ona mora biti u nas i to zagovara Savjet za zdravstvo
Mosta i na tome ćemo mi inzistirati i u saborskoj proceduri. Samo ću jednu stvar još naglasiti. Dakle, Ministarstvo zdravstva najavljuje velike reforme, a mi gledamo, upravo svjedočimo situaciji kada se treba donijeti zakon o sigurnosti prometa na cestama, da se oni uopće ne konzultiraju sa strukom. Dapače, struka im odlazi sa sastanaka, revoltirana. U trenutku kad donosite zakone koji nisu u skladu sa strukom, onda vi ne donosite reformske zakone, nego doslovno vučete ministarstvo, vladu, državu u propast. Podsjetit ću vas na jedan zakon o zdravstvenoj zaštiti iz 2019. kada se vlada tu obavezala da će, odnosno ministarstvo, da će nakon toga od 2019. izmijeniti 41 pravilnik. Do dan danas, prošle su 3 godine, ništa od toga nije napravljeno. 41 pravilnik doslovno visi u zraku. Neke nisu donijeli, neki pravilnici vrijede i za neki bivši zakona, ne ovoga toga koji su donijeli iz 2019. To vam je među ostalim i pravilnik o radu liječnika u privatnim ustanovama. Možete vidjeti gdje se sada puštaju različiti baloni o tome što će ministar dopustiti ili neće dopustiti. Ja bih ga pozvao da se održi riječ koju su oni sami dali u Saboru, da urede pravilnik. Dakle, nama ne trebaju riječi, nama ne treba PR uradak njihov. Nama trebaju pravilnici. Liječnicima trebaju pravilnici. 41 pravilnik, samo jednog zakona, kojeg su donijeli 2019. visi u zraku. Ništa od toga nisu napravili. A sada najavljuju velike reforme i to bez struke.